I utakmica KK Mursa i Raguse pokazala je kako je liga dosta ravnopravna i domaće igračice u bijeloj opremi bile su veći dio susreta ravnopravna ekipa. Izjednačene su bile prve dvije četvrtine, gošće su na odmoru imale tek dva poena viška, ali onda je uslijedio pad domaćih u trećem i četvrtom razdoblju igre. Dubrovačka ekipa ipak je pokazala iskustvo i mirnoću u završnici, pa se i dosta prije rezultatski odvojila i osigurala važnu šestu pobjedu u prvenstvu. Dobru večer imala je domaća iskusna igračica Davorka Balić, koja je bila najbolji strijelac utakmice sa 21 košem, 12 skokova i 5 asista, a 18 ubačaja postigla je Magdalena Mihaljević, 11 Petra Šimunić, a kod Raguse Iva Todorić 18 koševa. Nakon 9 odigranih kola na ljestvici vodi Plamen Požega ispred Medveščaka, a Mursa je na 9. mjestu sa 2 pobjede i 7 poraza ispred ekipa Šibenik i Brod na Savi. Osječanke u sljedećem kolu gostuju kod drugoplasiranog Medveščaka, pa onda 18. prosinca u posljednjem susretu ove godine u dvorani Jug dočekuju Split, protiv kojeg će biti favorit i tražiti novu pobjedu. Ali svakako ni protiv Medveščaka neće ići u goste sa bijelom zastavom, jer pokazalo se kako mogu igrati sa svim ekipama u Premier ligi.